Gospodine Jurčiću, prije 4 godine ste bili SDP-ov službeni kandidat za premijera države, 4 godine poslije niste u SDP-u, što više nositelji ste ove koalicije koju sam malo prije rekla. Koalicija, dakle, koja okuplja 3 stranke, blok, pa se zovete Znati kako. Možemo sve to pojasniti na početku i našim gledateljima, malo je možda zbunjujuće. Da, ovdje idemo u koaliciji Blok umirovljenici zajedno, Primorsko-goranski savez i Hrvatska radnička stranka, koje su formirane stranke koje djeluju, žive, bave se politikom. Ja sam pokrenuo Hrvatsku ekonomsku inicijativu sa ciljem dugoročnog, ravnomjernog, održivog i uravnoteženog razvoja Hrvatske, da okupimo, u tu inicijativu okupljamo ljude, stručnjake koji su stekli svoj status u životu iz politike, koji su stekli svoj status izvan politike, a voljni su dio svog znanja, iskustva i energije uložiti u ove ciljeve dugoročnog, ravnomjernog, održivog razvoja Republike Hrvatske. Budući da se mi još nismo formirali kao stranka, onda smo sklopili savez ili sporazum o zajedničkom nastupu na izborima. Tako da je HEI inicijativa, Hrvatska ekonomska inicijativa, sa naglaskom na te ekonomske politike i socijalne politike, politike prema Europskoj uniji, politike prema mladima, i Blok umirovljenici zajedno, Primorsko-goranski savez i Hrvatska radnička stranka su prihvatili naš program i odlučili se da idemo zajedno na izbore i tako smo složili tu koaliciju. I u raspravi o našem programu, gdje smo pokazali da treba znati sve raditi što se radi, treba znati raditi tekstil i poljoprivredu i metal i elektro i brodogradnju i turizam, ali isto tako treba znati kako voditi državu. I tako, predstavljajući program, sami novinari su rekli, pa vaš program i vaša koalicija u stvari znati kako. Zapravo. Jer ovo što mi sada imamo, ljudi dođu na mjesta u politici, u vladi, da ne znaju kako napraviti to što trebaju napraviti. I tako je spontano nastao taj naziv Znati kako, koji mi nismo posebno promovirali, nego jednostavno se provukao od strane novinara, medija, koji su htjeli staviti zajednički nazivnik na sve te naše priče. Tako da mi idemo na izbore, koalicija, gdje sam ja nositelj svih listi, Blok umirovljenici zajedno, Primorsko-goranski savez i Hrvatska radnička stranka. Znači, sad su stvari puno jasnije. Da, znači mi dalje radimo i sad ćemo uskoro imati i pored programa i diskusije i prezentacije nekih hrvatskih problema i rješenja, ćemo u roku najdalje tjedan dana i prezentirati ljude koji bi sudjelovali u rješavanju tih problema, odnosno da pokažemo da imamo ljude koji imaju obrazovanje, struku, iskustvo, volju i energiju da vode Hrvatsku državu. Dakle, i što, i kako, i ljudi.